Nas je išlo 24 uh, i dvije nastavnice u pratnji. Krenuli smo autobusom iz Splita. U deset mjesecu imali smo sjednicu zakazanu 20. 10. 2023. godine. krenuli smo u noći sa 18. na 19. put je trajao. Trajao je dosta, međutim, svi smo bili u velikom iščekivanju samoga grada i Europskog parlamenta, tako da nam nije bilo naporno. A naravno i u samom autobusu smo se dodatno pripremali i ponagali gradevo, da se tako izrazim, za sam Europski parlament. I onda kada je došao taj dan, 20.10., još rano jutro smo iz hotela krenuli, krenuli u Europski parlament gdje smo imali jednu vođenu turu s gradom. sudjelovali smo na sjednici gdje smo prezentirali naš projekt gdje smo se uključivali u različite, uh, različite debate o različitim pitanjima, tamo, toga, smo, imali, tamo razli. smo imali i ručak uh -huh. uh, i naravno bilo je to dosta zanimljivo i to je kao što sam prethodno rekao jedno odlično životno iskustvo jer to je stvarno stvar koja se događa jednom u životu. Kako ti se dojmio Strasburg kao grad? Pa, to je vrlo lijep grad, s obzirom na svoju povijest i na sam europski parlament. Arhitektura mi se poprilično sviđa. E, mi smo imali priliku, uglavnom u kasnim, popodnevnim i večernjim satima, šetati gradom, mm. tako da je i to dosta mm. lijepo zavidjeti. Koliko ste dana ukupno bili? E, mi smo bili, dva dana smo noćili mm. u samom mm. gradu, a bili smo, možemo reći, dva dana, dva dana. Uh, sudjelovali ste na simulaciji sjednice Europskog da. parlamenta. Ti si bio u ulozi europarlamentarca. Mm -hmm. uh, kako da. si se snašao u toj ulozi? Jel te pa, privlači možda taj posao? Pa, <laughs> pa, mogu reći da je. To je dosta zanimljivo i sama sala u kojoj smo se našli je onako impozantna. Uh, I vjerujem da je to u svima nama pobudilo nekakve osjećaje važnosti i zapravo jedinstva i koliko i mi sami utječemo i na rad Europskog parlamenta mm -hmm. i zapravo na funkcioniranje demokracije. To je najvrijednije što si ti poveo sa sobom s te sjednice što si naučio možda ha, što prije znači. Iskustvo je, kao što sam već rekao, izuzetno vrijedno i naravno kada se vi stavite u poziciju europskog zastupnika i kada iskusite e, to mjesto i sam parlament e, onda vjerujem da shvaćate važnost uključivanja u demokraciju i da je to izniman poticaj za uključiti se, za uključivanje o našoj budućnosti.